Kure u Japanu. Grad na obali koji je već gotovo 100 godina podmornička baza japanske ratne mornarice. Život Paula Tidwella na neobičan se način usredotočio na tu luku. Tidwell je Amerikanac koji se bavi traganjem za potonulim blagom, nevidljiva i pomalo tajanstvena osoba. Godine provodi u nastojanjima da otkrije sudbine brodova koji su potopljeni dok su vozili tajan i vrlo skup teret. Među njih ubraja se i divovska podmornica koja je odavde isplovila potkraj Drugog svjetskog rata. I tako je počela mračna i zlokobna priča koja još nije završila. Dublje od 3 milje i snimamo jednu od najdojmljivijih priča iz Drugog svjetskog rata. Tražimo podmornicu natovarenu blago, poslanu nacističkoj Njemačkoj da joj pomogne odgoditi konačni poraz. Pridružite nam se u potrazi za podmornicom I-52. Adolf Hitler dugo je vjerovao da nacistička Njemačka može sama zavladati svijetom. No, kako se Drugi svjetski rat proširio, Njemačkoj su trebali saveznici. Njemačka, Japan i Italija udružili su snage da postanu takozvane osovinske sile. Malo je saveznika ikad imalo takve grandiozne ambicije i malo ih je bilo fizički tako udaljeno. Cijeli azijski kontinent, sav Sovjetski savez, ležao je između Njemaca i Japanaca. Jedina izravna veza između njih bilo je više od 5500 kilometara transsibirske željeznice. Japan je bio u ratu s Kinom od 1937. a bacio je oko i na cijelu jugoistočnu Aziju. Nagrada su bile sirovine, bitne za daljnje osvajanje. Bilo je ondje tungstena i kositra, opijuma da ublaži bolove ranjenih vojnika i gume koja napredovanje osovine može održati u pogon. Neko je vrijeme mnogo ovog materijala putovalo preko neutralne Rusije do Njemačke. Onda pak Hitler povukao potez koji je zaprepastio svijet. Hitlerov se ratni stroj iznenada okomio na Sovjete. Da su nacisti uspjeli svladati Ruse, uspostavili bi vezu s Japanom i zajedno vladali više nego polovicom sjeverne zemljine polutke. No, do ljeta 1942. Sovjete još nisu uspjeli slomiti, pa je jedini upotrebljivi trgovački put bio morem, u dužini veće od 14.000 milja, vodama kojima su sve više vladali zapadni saveznici. U početku njemački su trgovački brodovi pokušavali probijati savezničke blokade skrovitošću ili hineći da pripadaju neutralnim državama. No, kako je rat odmicao, saveznici su ih sve češće presretali i uništavali. Naposljetku, gubici su bili tako veliki da su napustili pokušaje probijanja blokade površinskim brodovima. Da bi sigurnije plovili, Njemci i Japanci opredijelili su se za podmornice.
Japanci su se specijalizirali za goleme podmornice. U usporedbi s većinom njemačkih podmornica bile su divovske. Više od 30 metara duže i 1000 tona teže. Imale su dvostruko brojnije posade. Neke su velike japanske podmornice mogle cijelo putovanje obaviti bez dopune goriva. Da bi dokazali mogućnost takve plovidbe, Japanci su u kolovozu 1942. s podmornicom doplovili do luke u Francuskoj, koju su nacisti okupirali. Glazba je svirala u čast japanskih mornara, kojima je pripremljen veličanstven doček. Pozdravili su ih visoki njemački časnici, a priređene su im i raskošne zabave. Mnogo je toga bilo na kocki. U zamjenu za sirovine, Japan je dobivao naprednu njemačku tehnologiju, uključujući mlazne motore i usavršeni radar. U Berlinu, japanski je veleposlanik Oshima Hiroshi činio sve što može da učvrsti savezništvo osobine. Hitler je u njemu našao osobu od povjerenja i on je često znao za njemačke planove od samog začetka. S pomoću šifriranih radioemisija, Oshimino osoblje razmjenjivalo je potanke izvještaje o probijanju blokada s Tokijom. No te je izvještaje presretala i dešifrirala saveznička obavještajna služba. Ključne osovinske šifre bile su razbijene. Pod kraj rata praktički je sav radio promet Osovine mogao biti dešifriran. Nakon rata te su uhvaćene poruke ostale u tajnim arhivima i bile nedostupne više od 40 godina. Paul Tidwell počeo je 1990. svoja istraživanja u Washingtonu. On je vijetnamski veteran s odličjem Grimizno srce i dvije brončane zvijezde za hrabrost. Tidwella su ratni doživljaj duboko uznemiravali. Trebalo mu je 10 godina da svlada noćne more. U državne arhive Tidwella je dovelo obilje dokumenata s kojih je skinuta oznaka najstrože tajne i u kojima je bila zabilježena tajna povijest Drugog svjetskog rata. Bilo je tu izvještaja obavještajnih služba, brodskih dnevnika i, što je Tidwellu vjerojatno bilo najvažnije, dešifriranih neprijateljskih radioporuka sačuvanih od riječi do riječi. Bilo je teško prelistavati na tisuće listova papira i tražiti uporište. Bile su to doslovno mrvice Drugog svjetskog rata, koje je trebalo nekako sastaviti. I tako je jednoga dana Tidwell krenuo na putovanje u prošlost. Počelo je od zagonetnog imena, I-52. Tidwell je pročitao da je I-52 otplovio iz Japana u ožujku 1944. prema okupiranoj Francuskoj. Trebao je pristati samo u Singapuru. Uz gotovo 300 tona tereta, na njemu je bilo 95 članova posade i 14 tehničara poslanih u Njemačku da prouče tehnologiju koju će dopremiti u Japan. Njihovim obiteljima nije bilo priopćeno kamo idu. Bila je to podmornica puna materijala nužnoga u ratu, 2 tone i 800 kg opijuma, 54 tone gume. Sve je pomno zapisano u dokumentima koje je Tidwell čitao. Čitao sam dokumente koje još nikad nisam vidio. Doista nisam imao pojma kamo će me to odvesti. I onda sam jednoga dana okrenuo stranicu i na njoj našao što sam tražio. Bila je to bilješka koju je unio obavještajac, a otkrivala je da su na podmornici I-52 bile 2 tone zlata. U tom sam trenutku okrenuo stranicu. Pogledao oko sebe da vidim gleda li me tko. Nije neobično da ljudi pokušavaju pogoditi što radite. Duboko sam udahnuo i nastavio čitati. Pokušavao sam otkriti druge pojedinosti o I-52. Bila je to prva plovidba I-52. Putovanje oko pola svijeta, koje je trebalo trajati mjesecima. Posada I-52 podnosila je duge dane i noći dosade i tjeskobe. Cijeli su dan, dok bi plovili ispod površine, morali nepokretno ležati da štede dragocjeni kisik. I-52 sigurno je preplovila Indijski ocean i obišla Dobre nade.
Njezino su napredovanje pratili glavno zapovjedništvo ratne mornarice u Tokiju, Berlin i Washington. Saveznici su znali sve, čak i imena i stručne kvalifikacije civilnih putnika podmornice. I-52 oplovila je Afriku samo nekoliko tjedana prije savezničkog iskrcavanja u Francuskoj na Dan D. Nacistima suočenima s općim napadom s mostobrana u Normandiji, vrijeme je istjecalo. 240 km prema jugoistoku, u okupiranoj luci Loran, na I-52 čekala je pošiljka strateškog ratnog materijala. Bili su to radarski uređaji, ciljnici za bombe i, vrlo vjerojatno, uranijev oksid, potreban za japanska istraživanja atomskog oružja. Brodski manifest pokazuje 500 kg tvari koja nije točno identificirana. U Washingtonu su se pripremali planovi zasjede. Obavještajci su saznali da će se I-52 sastati s njemačkom podmornicom da preuzme peljara i radarsku opremu. Mjesto sastanka bilo je daleko od kopna, izvan doleta savezničkih zrakoplova u bazama na obali. No saveznici su raspolagali novim oružjem, malim nosačima zrakoplova, sagrađenima na trupovima trgovačkih brodova. Ti su brodovi svojim avionima stvarali pustoš u njemačkoj podmorničkoj floti. Napadali su podmornice koje nisu ništa slutile, daleko na pučini. U noći 23. lipnja njemačka podmornica U-530 izronila je radi susreta s Japancima. Mali brod prebacio je trojicu Njemaca i radarsku opremu na I-52. Dvije su se podmornice rastale. I-52 ostala je na površini. Poslije sat vremena napali su je avioni s američkog nosača Bouk i potopili na 40. stupnju sjeverne širine i 15. stupnju zapadne dužine. Potonula je sa 112 ljudi, gotovo 200 tona tereta i 2 tone zlata. U travnju 1995. Tidwell je unajmio bivši sovjetski oceanografski brod i otplovio na Srednji Atlantik do mjesta gdje se vjerovalo da je potonula podmornica I-52. Sonarni skener, spušten kabelom, otkriva oceansko dno na dubini većoj od 3 milje. Gotovo 2 tjedna traje mukotrpno pregledavanje dna, danju i noću, ali nigdje nema ni traga I-52. Kad sam dežurao u obje smjene, spavao vrlo malo i mislim da nikad u životu nisam bio izloženiji tolikom stresu. Čovjek se zamisli i počne se pitati što mu to treba, ovdje, Bogu za leđima, tražiti I-52. Nepoznanica je mnogo. Što je uopće ostalo od podmornice nakon toliko vremena? Kako će izgledati na sonaru? Ova smo područja pretražili, je li tako? Na posljedku, u vremenskom tjesnacu, Tidwellova stručna ekipa za pretraživanje preporučuje proširivanje potrage na novo područje. Njihova računalska analiza smješta I-52 na udaljenost od 10 milja od prvobitno pretpostavljena položaja. Za Tidwella to je posljednja prilika. Prilično smo sigurni da na ovih 56 ili otprilike toliko pregledanih četvornih milja nema podmornice. U ovom trenutku sve mi je u životu krenulo nizbrdo. Jer ne nađemo li je, ode sav novac na njoj i mnogo će ljudi doživjeti razočaranje. No ja se moram sabrati i reći da se isplati dalje boriti i da borbi još nije kraj. Sada smo na posljednjoj crti. Obavijestio sam pretraživačku ekipu da nakon dovršetka ove crte okrećemo brod i vraćamo se na Barbados. Našli su je doslovno u zadnji trenutak.
I-52 leži pola milje dalje od položaja koje su predvidjela računala, ispravljajući pogreške što su ih načinili navigatori 1944. Sad video kameru tegle iznad mjesta gdje leži i ljudsko oko vidi krajolik skriven u tami milijunima godina. Najprije tu su razbacane krhotine. Zatim veći predmeti, rastrgani strahovitom silom. Naposljetku, kamera vidi dio golemoga kovinastog trupa i hvata izdajničku sliku. Čelični štitnik vika na krmi, što su ga ugrađivali na podmornice samo Japanci. Potraga je završila i počinje posao vađenja tereta. Postoji sustav prilagođen pregledavanju brodskih olupina. Ruski istraživački brod akademik Mstislav Keldiš sa svoje dvije istovjetne ronilice s posadom imenom Mir. Proizvodi skupe hladnoratovske tehnologije Mir 1 i Mir 2 sada su dostupni i zapadu. No, oni su skupi. Prošle su 3 godine prije nego što je Tidwell uspio dobiti novac potreban za unajmljivanje oba Mira i povratak podmornici I-52. To je omogućio Jim Philippon ulogom od $2 milijuna. Ovaj odvjetnik iz Rochestera u državi New York sklopio je s Tidwellom osjetljiv sporazum. Mene su na ovo prije svega potaknuli uzbuđenje i povijest, ali ni dobit nije u tome nimalo nevažna. Ako Paul ima pravo, na dnu oceana leži zlato vrijedno $20 milijuna i ja bih ga rado dobio. Paul i ja sklopili smo sporazum koji bi obojici trebao donijeti korist. Ja u ekspediciju ulažem novac, a on stručno znanje i tako smo partneri. Očekujem ekspediciju s veseljem. 8. studenoga 1998. Keldiš isplovljava iz Las Palmasa na Kanarskim otocima. Ekspedicija nije opremljena uređajima za traženje zlata u olupini podmornice I-52. No, oni možda i neće biti potrebni. Tidwell raspolaže fotografijama sumnjivih predmeta na otvorenome u polju krhotina. Dobro, ovo je polje krhotina, gdje su snimljene fotografije. A na svakoj od ovih fotografija barem je po jedna metalna šipka. Točno ovuda vodi putanja kamere koja je snimila ove fotografije. Sada pak... Ako sam te dobro razumio, onda možeš otići ravno do mjesta gdje se to nalazi i reći je li to zlatna poluga ili neka kovina, kositar ili nešto treće. Tako je, sada ćemo provjeriti položaj šipaka, spustiti se do njih i pokupiti ih. Znači da ćeš se vratiti. Vratit ćeš se do mjesta gdje si našao tu putanju. Točno. Gdje si ovo snimio. Mnogi misle da je ondje otprilike 2 tone zlata. Možda je i u početku i bilo. To je i meni bilo prilično uzbudljivo, no poslije mi nije bilo najvažnije zlato, nego priča i povijest. I otkrivanje nečega što još nitko nije znao. I sudjelovanje u pisanju nove povijesti. Nešto što otkrivamo zajedno s drugima i u čemu sudjelujemo. I meni je to postalo uistinu veoma važno. U svojim istraživanjima Tidwell se povezao s veteranima eskadrile mornaričkog zrakoplovstva VC-69, koja je stekla priznanje za potapanje I-52. Sada su se ekspediciji pridružila i 3 veterana Drugog svjetskog rata. Ispitivanje olupine može razjasniti što se zapravo zbilo te noći prije 54 godine. Tada nitko od njih nije mnogo znao o toj japanskoj podmornici ili važnosti njezina potapanja. Povremeno se ekspedicija doima kao turističko krstarenje. Na brodu su 2 snimateljske ekipe, fotograf National Geographica i pisac. I za opću mistifikaciju, 2 bivša pripadnika osiguranja mornaričkih diverzanata, koje je Tidwell unajmio za zaštitu tereta podmornice I-52 od nepoznatih osoba. Tidwell je doveo i 4 tehničkih stručnjaka koji će čvrsto surađivati s Rusima i za koje je ovo putovanje uvelike rutinski posao. Uz određene bojazni, velike se nade polažu u kameru visoke rezolucije koju je nabavio Tidwell.
Rusi su ubrižljivo iskušali njezino kućište jer implozija na dubini od 3 milje mogla bi izazvati katastrofu. Na posljetku sve provjerava i odobrava Anatolij Sagaljević, direktor programa Ronilica Mir. Iza Tidvela ostao je trag njegovih bivših suradnika. Uz njega sada nije nitko od onih koji su mu bili pomogli u otkrivanju I-52. On je po prirodi samotnjak i vjerojatno samo njegova žena, Joanne, zna kroz što je sve prošao. U 8 godina bilo je mnogo uspona i padova. Imao je mnogo problema s mnogo ljudi i u svemu poprilično prijevoza i opskrbe. Morao se često baviti otklanjanjem šteta i uvijek je sve uspijevao riješiti. To je izvanredno. Divi mu se što je sve izdržao. Studenoga napokon su stigli do cilja, samotnog mjesta na Atlantskom oceanu, udaljenoga oko 1500 milja od obale Zapadne Afrike. Napokon smo stigli. Treba putovati još 3 milje, ravno dolje. Veterani američke ratne mornarice nisu očekivali da će se opet naći na ovome vodenom bojištu. Čovjek zapravo prvi put shvaća da je ta podmornica doista ondje dolje i da se to dogodilo one noći i da nikad nije otišla odande. Boravak ovdje na ovome mjestu podsjetio me na bivše drugove snosača. Potiče me na razmišljanje o njima, osobito na one kojih više nema među nama. Jesam li sretan što sam došao? Ne bih ovo propustio ni zašto na svijetu. Ovo je nešto najveličanstvenije od Drugoga svjetskog rata. To se dogodilo meni i mnogo se toga dogodilo. No ovo je doista sjajno. Poprište bitke, tajna desetljećima i sada je pomalo tajanstveno. Ovamo su došli različiti ljudi zbog različitih razloga. Svi žele saznati više o tome što se ovdje dogodilo. Iz veterana zbog toga izbijaju duboko usađeni osjećaj, ponos i grižnja savjesti, sjećanje na gnjev i strah. Činimo to iz poštovanja. Ne samo zbog ljudi koji su poginuli u toj podmornici, nego zbog svih ljudi poginulih u ratu. Nije važno jesu li bili nekadašnji neprijatelji ili saveznici. Što god bili, uistinu nije bitno. Više nije. S time na umu, žrtvovat ćemo ovaj vijenac i u sebi vjerojatno se tiho pomoliti. Sutradan, prva će zaroniti istraživačka podmornica Mir 1. Anatolij Sagaljević istaknuta je i omiljena osoba. Od raspada Sovjetskog saveza bori se da oba mira održi u pogonu, kombinirajući znanost i industriju zabave. Pojavljivanje u filmu Titanic proslavilo je Mir 1 i Mir 2, ali još treba mnogo truda da ih se održi u poslu. Na dno. Ovo će Tidvelu biti prvo iskustvo u istraživačkoj podmornici za velike dubine. Trojica će biti u njoj zatvorena otprilike 16 sati. Nekomu, smakar najmanjom sklonosti klaustrofobiji, ne preporučuje se ulazak u mir. Što se više u ovo zadubljivao, sve više vidio ljudsku stranu. U tome je bilo mnogo priče, mnogo osjećaja i on je sretan već zato što je ovdje. Samo što je stupio u tu malu podmornicu koja će zaroniti 3 milje, postigao je cilj, a već je to što je doveo 3 čovjeka iz eskadrile na neki način završetak. Pol je bio u Vijetnamu i shvaća što im to znači. To je i moj cilj, no on u to ulazi sa strasti. Ja mu pružam potporu. Ovo je 233. zaranjanje Mira 2.
oba mira trebat će oko 4 sata da zarone 3 milje. Da bi štedjeli energiju, jednostavno, polako padaju u bezdan. Za Tidvela i druge, to je dugo putovanje. A sada se ovi sati čine beskrajnima. I dok se oba mira spuštaju sve dublje i dublje, udaljenost između podmornica i površine doima se golemom i strašnom. Nitko ne može zaboraviti što se ovdje dogodilo posadi I-52. Više od ičega, puka upornost dovela je Paula Tidvela do ovde. Ne uzdajući se posve ni u koga, pronašao je put kroz labirint pravnih, financijskih i tehničkih teškoća da stigne do ovog napetog i samotnjačkog trenutka, miljama duboko pod more. Halo, ovdje Paul. Halo, ovdje Joanne. Hej, ovdje je sve u redu. Sve ide kako treba. Pa se ne brini, vratit ću se. Nemoj zaboraviti da sutra imamo spoj. Točno, imamo 30. godišnicu braka. Neću zaboraviti. Nešto ću ti donijeti. Nadam se, donesi sebe. Tlak je na ronilice neizmjeran. Na svome prvom ronjenju Novaka je preplašilo cijeđenje kondenzata niza zidove. U šali su im rekli da nema frke ako nema slan okus. Na dubini su Titanika, malo veće od 2 milje, a pred njima je još 1 milja. U dubini ispod 5000 metara temperatura je blizu ledišta. Oceansko dno moralo bi se pojaviti svakog trenutka. Ništa se ne vidi osim bezlična mulja. A onda, nevjerojatno, nekoliko ribica. Zatim komadići i komadi strojeva i metalna kutija o kojoj valja izvijestiti. Recite nam što vidite. Nalazimo se u polju krhotina, ali posuda vidimo kutije i možda bismo ih pokupili odmah sada. U redu, učinite to. To je dobro. U brodskim manifestima zapisano je 146 zlatnih poluga pohranjenih u metalne kutije. Daljnje ispitivanje morat će pričekati povratak na površinu. Primit ću se I-52. Podmornica je u početku neprepoznatljiva. Pramac joj je otrgnut i otkriva isprepleteno mnoštvo cijevi i žica. Zatim prednja paluba. Veliki je dio još i sad pokriven drvetom. Druga velika rana u trupu neposredno je ispred zapovjednog tornja. Grotlo je još nedirnuto i otvoreno. Za Tidvela, godinama zaokupljenoga pričom o I-52, olupina je puna duhova.
Olupina je, nevjerojatno, nedirnuta i na njoj nema taloga. Neki je promatrač izvijestio, čovjek se gotovo plaši da će se iznenada niotkuda pojaviti posada i početi pucati po njemu. Na palubi su topovi otkriveni i spremni za paljbu. Prema krmi ima još oštećenja. Ovu golemu ranu u trupu načinio je tlak i poslao veliki brod i njegovih 112 užasnutih putnika i članova posade u dubinu. Bliže krmi, trup je neoštećen, uključujući prepoznatljiva krmna krilca i štitnike vijaka, po kojima je najprije identificirana olupina. Miljama daleko iznad njih, američki će veterani uspoređivati olupinu sa svojim sjećanjima. Stigli smo dva dana prije presretanja. Naši su avioni letjeli dan i noć, no nisu uspostavili kontakt sve do noći 23. Poletjela su 4 zrakoplova, mislim oko 21 sat. Piloti su bili umorni. Bili su na moru već 7 tjedana. Prvi je poletio bojnik Jesse Taylor, zapovjednik 69. eskadrile. Mislim da smo uzletjeli vjerojatno u 23 sata i 30 minuta, nešto prije ponoći. Letjeli smo po svojoj prilici sat do sat i pol, kad mi je Ed Whitlock, radio operator, preko interkoma rekao da ima signal na radarskom zaslonu. Tako smo je našli, izbacili padobrane sa svjetlećim raketama i ugledali je. Dubinske bombe eksplodirale su neposredno ispred zapovjednog tornja, dok je I-52 zaranjala. Pogodak je nanio teška oštećenja, ali ne i sudbonosna. Japanci su još imali izgleda. Taylor je zatim izbacio sonobovu, plutajući sonar koji će radio vezom prenositi zvukove podmorničinih vijaka gore do aviona. Zvukovi bitke zapisani su na jednome od prvih magnetofona. Magnetofon i akustički navođeni torpedo, koji je zatim izbacio Taylor, bili su nova američka oružja. U potrazi za novim tehnologijama, tehničari na I-52 postali su njihove žrtve. Čula se je strahovita eksplozija, ali nakon jednog sata ipak je doletio drugi avion s pilotom, 23-godišnjim Billom Gordonom, da provjeri je li podmornica uništena. Odjednom smo počeli hvatati signale sonobove, koju je prije bio izbacio zapovjednik Jesse Taylor. I tako, pošto smo jedan sat pokušavali smisliti što nam je činiti, rekao sam posadi da bi bilo najbolje izbaciti akustički navođeni torpedo, koji slijedi zvuk vijaka podmornice. I našli smo je. U hidrofonima na svim borbenim postajama odjeknula je strahovita eksplozija. Tutnjava je trajala 58 sekunda. A ja sam rekao, vragu, sredili smo toga gada. Sutradan, velika naftna mrlja označavala je mjesto bitke, a američki ratni brodovi izvadili su iz mora gotovo tonu i pol sirove gume, zajedno s jednom sandalom, komadima svile i ljudskog mesa. I Gordon i Taylor odlikovani su letačkim križem.
Nedavna istraživanja navještaju da je podmornicu vjerojatno potopio Taylor. No, on je umro 2 godine prije ekspedicije I-52. Vaš je posao da potopite podmornicu, ako je nađete. Stoga sam bio zadovoljan, ushićen što sam izveo napad. No kad je riječ o žaljenju što sam pobio 100 i nešto više ljudi, ništa ne žalim. Da mi nismo sredili njih, oni bi sredili nas. Amerikanci su potopili I-52, a sada Amerikanci slave ovo sablasno uskrsnuće. Halo Anatoliji, ovdje Paul. Vidio sam zapovjedni toranj I-52. Fantastično je. Hvala ti, hvala, hvala i hvala. U suradnji dva mira moguće je mnogo uspješnije osvijetliti i fotografirati I-52 nego što bi to učinila neka ronilica. Na zapovjednom tornju otkrivaju ljevkasti radarski uređaj. Konstruiran je za otkrivanje površinskih brodova, pa nije mogao spasiti I-52. Pomnije ispitivanje otkriva fascinantne pojedinosti. Topovi su još napunjeni, ali njihove prijetnje sada prigušuju nježne moruzgve. Uskoro postaje jasno, ako je zlato još u podmornici, bit će nemoguće izvaditi ga bez posebne opreme. Samo mogu čežnjivo zuriti u otvorene otvore i grotla. Čini se da je ispod palube velik dio unutarnjeg trupa ostao neoštećen. Sati provedeni ovdje u istraživanju čini se da prolaze kao minute. Ovo je doista mjesto gdje je vrijeme stalo. Trebala su im još 4 sata da stignu do površine, gdje je ostala još samo skupina noćnih sova da pozdravi istraživače. Nakon 16 sati u tjesnoj podmornici i raspomamljenih osjećaja u rasponu od straha do ushita, Tidvelu kao da ponestaju riječi. Trebali ste to vidjeti. Nevjerojatno. Bilo je sjajno. Čovjek si to ne može zamisliti. Jesi li umoran? Ne. Jesi. Ne, dobro sam. Anatoli kaže ili je Pako rekao da je Anatoli pogodio ravno u središte. Jeste li stekli pravu sliku? Čovjek ne može sada ne osjetiti svu tu tragediju. Nalazili su se u tome golemom brodu, doista golemom brodu. I kad pogledate unutra s lijevog boka, vidite gdje su boravili ti ljudi i gdje su hodali tamo amo po palubi. Cijela je strana uništena, zapravo ne cijela, nego velik dio jednostavno je raznesen. Sada će metalna kutija nestati, a potajno će je otvoriti Tidvelovi zaštitari. Tidvel je poslije priopćio da sadržava opium. No, neobjašnjena tajnovitost izaziva kod mnogih sudionika ekspedicije zbunjenost i srdžbu. Idućih dana obje istraživačke podmornice zaranjaju još 3 put. Istražuju veliko polje krhotina i kartiraju ga. No sustav sonarne lokacije koji omogućava točnu navigaciju ne funkcionira uvijek, a nekoliko promatrača na ronilicama novaci su. Svatko se nada da će prvi ugledati ocija i zlata, a ekipe ne oskudijevaju prijedlozima gdje ga treba potražiti. Šipke kositra razbacane su po dnu. Uvijek iznova nada poraste i splasne nakon pomnijeg ispitivanja.
Kao što se očekivalo, ljudski su se ostaci odavno raspali, ali dokazi tragične sudbine I-52 nalaze se posvuda, poput utrobe odavno mrtvog morskog čudovišta. Svake noći nakon ronjenja, izvađeni se predmeti revno pregledavaju. Mnoge metalne kutije otvaraju se dljetom. U njima ima malo čega osim morske vode i taloga. Nitko ne zna točno što je to, ali jedno je sigurno. Zlato nije. 25.000 dolara za svako ronjenje uznemirava Filipona. Sutradan, nakon sastanka posvećenog napretku radova, pisac National Geographica Reed Wesseling izvještava da je prigodom svog ronjenja vidio nešto novo. Kad smo okrenuli i došli ovamo, naišli smo na veliko polje krhotina na kojemu je bilo nešto kao top. Bilo je raspoznatljivih šipki za koje sada znamo da su kositar. Na svaka 2-3 metra bilo je nešto drugo. Nevolja je u tome što se više nismo vraćali jer ostali smo bez energije. Mnogo smo energije potrošili dok smo stigli dotamo. Našli smo nešto što bi za nas moglo biti značajno. Kažeš da si vidio nešto što izgleda kao komadi kovina što je ispalo iz boka broda. Da, bila je to nedvojbeno svinuta kovina na kojoj su zakovice, što je izgledalo kao nekakav oklop koji je bio s unutarnje ili vanjske strane broda. Zacijelo je ondje izbila veća eksplozija koja je to izbacila u luku na ovo polje ovdje. I dok Tidwell odlazi na još jedno ronjenje, Filiponove nade rastu. Čovjek najprije kani izvaditi zlato i već osjeća kako ga drži u rukama, a onda ga odjednom više ne osjeća. Onda se počne pitati kamo ga sve ovo vodi. Nakon 4 ronjenja nema zlata i čini se da smo pretražili polje krhotina. A poslije svega jučer prvi put otkrivamo još jedno polje krhotina. A na tom polju ima naznaka da je ondje zlatna poluga ili nekoliko zlatnih poluga. Sada smo opet u situaciji kad je ponovno krenulo nabolje i možda ćemo napokon ipak izvući zlato. No, igra pokvarenog telefona izazvaće ogorčenje i gnjev. Mir 1 i 2 danas neće pretraživati novo polje krhotina. Tidwell kani podići japansku zastavu na palubi podmornice I-52 u spomen poginulima. Odlučnost da ostvari ovaj simbolični čin vjerojatno se začela u Vijetnamu. Njime je utrošio više od sat dragocjenog vremena ronilice. Dobrodošla u kuću izlazećeg sunca. Dok su radile na palubi I-52, ronilice Mir otkrivaju nešto uzbudljivo. Ispod poda palube sloj je kovinastih poluga. To je dio mokrog tereta I-52, smještenog izvana, da bi se povećao nosivi kapacitet podmornice. Ispod vode zamamno svjetlucaju. No, to su poluge kositra, a ne zlata. Pod kraj ronjenja našli su cipelu. Ona navješta što je vjerojatno zatvoreno u podmornici. Keramika, staklo, a katkad čak i papir u duboku moru mogu ostati dobro očuvani čak i desetljećima. Tidwell se vraća s petog ronjenja. Ondje dolje izgledale su kao zlato. Našli smo ih na stotine i stotine. Dolje ima kositra vrijednoga vjerojatno oko milijun dolara.
Velika količina kositra zacijelo vrijedi mnogo novca, ali njegovo izvlačenje zahtijevalo bi tjedne rada i zacijelo se ne bi isplatilo. Sutradan u ekspediciji izbija eksplozija ljutnje. Objavljeno je da Tidwell više nije vođa pothvata. Postao je obični promatrač. Kad sam se vratio sa svojega petog ronjenja, s kojega sam, vjerovao sam, donosio značajne vijesti, doživio sam nizak udarac. Investitor ovog projekta bacio mi je klip pod noge. Rekao je da će osobno voditi sljedeće ronjenje i da će sam odrediti posade koje će ići onamo kamo im on kaže. Kad sam im ipak pokušao dati neke nove podatke, posve ih je odbacio, 100%. Nije htio slušati. On je sada vodio 6. ili 7. ronjenje i bio je ljut što nismo dolje pregledali određeno mjesto u jugoistočnom kutu polja. No to nikad nije bilo u planu ronjenja. Nikad. Paul i ja moramo izgraditi neke neugodne nesporazume. On i ja moramo uskladiti neke stvari, ali mislim da je to osobne naravi i samo između njega i mene. On nije veoma zadovoljan sa mnom, a ja nisam zadovoljan s njim, no nas dvojica moramo to riješiti zajednički. Filip on na sljedeće ronjenje šalje koordinatora ekspedicije Gaja Zajonka i njegova nećaka Augusta. Oni su oduševljeni i revni, ali to je njihova prva plovidba ronilicom. Gaj i August dobivaju jasne upute. Nema razgledavanja, nema suvenira. No, sreća se poigrava njima i najprije otkrivaju još jednu cipelu. Nećemo uzeti cipelu. Ništa nećemo uzimati do potkraja ronjenja. Stoga najprije pretražimo polje krhotina, a zatim... No, ovaj je nalaz vrlo lako pokupiti. Da, ali cipelu nećemo uzeti. Što? Ne treba nam cipela. Dobro. Ako izronimo s cipelom, Jim će se veoma srditi. A, da. Kreću se u smjeru novog polja krhotina, o kojemu su obavješteni s prethodnog ronjenja. No pronalaze samo tragove sklizanja oba mira s prethodnog ronjenja. Postaje sve očitije da je zlato još pohranjeno negdje u podmornici. Nakon izronjavanja, suočavaju se s olujom u stvarnome i prenesenom značenju. Posljednje ronjenje namijenjeno je tehničkim poslovima, pa su ekspedicija i lov na potonulo blago zapravo završeni. Anatoliju, dobro nam došao. Nema zlata. Što kažeš? Nema zlata. Nema polja krhotina. Išli smo do samih rubova, mjerili smo, razgledavali. Išli smo u različitim smjerovima. Izludili smo ženju. Govorili smo mu, osvijetli ovo, pa osvijetli ono. On je pak govorio da nema krhotina. Mi smo rekli da moramo provjeriti. Išli smo od podmornice u ovome i onom smjeru. Išli smo posvuda. Naposljetku otišli smo do zapovjednog tornja i bilo je pravo zadovoljstvo, iako smo ondje bili samo jednu minutu, vidjeti I-52 svojim očima. Bilo je čudesno vidjeti zastavu koju je postavio Paul. Jimu Filiponu na kraju Paul Tidwell duguje 2 milijuna, ali doživio je nešto što je oduvijek želio. Bila je to velika pustolovina. Upoznao sam neke izvanredne ljude. Vidio sam kako ljudi sjajno rade svoj posao. Bilo je to za mene nešto posve novo. Cijeloga sam života sjedio u odvjetničkom uredu i nikad nisam vidio nešto slično. Tu ću pustolovinu pamtiti do kraja života. Pokušat ću dobiti slike i filmove od svih ljudi koji su ovdje radili i vjerojatno ću u svojoj sobi kod kuće postaviti zid i nazvati ga Zid I-52 i razmišljati o tome do kraja starosti. Ne želim da išta vezano za I-52 ostane neriješeno. Doista želim ući unutra i sve zapisati.
Želim što šta izvući na površinu. Ima još osobnih predmeta koje želim izvući i vratiti obiteljima. Počet ću pripreme vjerojatno u roku od mjesec dana. I tako je ekspedicija završila. Tidwellu je donijela dug i razočaranje. Ali priča o podmornici I-52 sada je poznata. U dubini od 3 milje ostaje velika podmornica sa svojim još nepodignutim zlatnim teretom. Njezina propast dovela je Adolfa Hitlera malo bliže konačnom porazu. A japanski su znanstvenici uzalud čekali njemačko oružje visoke tehnologije. U veljači 1999. Paul Tidwell dolazi u posjet Japanu, 2 mjeseca nakon završetka ekspedicije. Ponovno traži ulagače, ali nalazi vremena za posjete obiteljima poginulih s podmornice I-52. Za rata, sve što se dogodilo putnicima i posadi I-52 bilo je obavijeno velom tajne. Obitelji su samo naslućivale kakva je njihova sudbina. Danas im Tidwell pomaže da se veći dio tajne otkrije. Cijela je priča tragična i bolna, ali barem donosi osjećaj konačnosti i mira. U Kureu, matičnoj luci japanskih podmorničkih snaga, tada, kao i sada, Tidwellovi posjećuju spomenik podmorničarima palima u Drugom svjetskom ratu. Tidwell polaže najosobniji dar što može. Njemi dokaz nekadašnjeg postojanja 112 putnika i mornara s I-52. Više nego zlato, više nego uzbuđenje, više nego išta drugo, Paul Tidwell kaže da je ovo smisao potrage za podmornicom I-52. A ovaj dan, na ovome mjestu, to je zacijelo istina.